Hrvatski svjetski kongres, hrvatske udruge i organizacije iz Minhena i okolice pozivaju vas na mirni prosvjed ove subote 11. lipnja. Podržimo hrvatske generale Gotovinu i Markača. Recimo ne haškim ocjenama Oluje kao zločina. Pozovite svoje prijatelje i rodbinu. Pokažimo zajedništvo sa Hrvatima diljem svijeta. Dođite ove subote 11. lipnja na mirni prosvjed sa početkom u 15 sati Odeonsplac, Minhen. Podržimo heroje Domovinskog rata Gotovinu i Markača. Dobrodošli. Evo mene, vratio sam.